kao onaj vjerac. A imam jednu nagradu za tebe. Ma ti prolazi. Izvoli, Gorane. Jaknama i tako dalje. Evo, ovo je jedan outfit da... Sad bi bilo glupo da ti velim da ti ni ovo ne treba. Stvarno si bila fantastična i čestitam ti. Hvala. Sandra. Profinjena fina burleska. Burleska ili neska? Burleska. To si mi ti. To da si divna žena i mama koja zna kuhati. To sve već znamo tebi. Hvala. Dakle, Ne ostane ti u liku do kraja. Ne. Sjećaš se kad si sa Cher... Nives, mislim da je ovo tvoja osveta, do sad smo... Čekaj. Ne znam šta to znači. Evo ga, polufinalna emisija za ocjenu. Dobit ćemo... Neko pita mi kod ovdje Mi ne dijelimo ocjene. Da ostanemo prijatelji. Da ostanemo prijatelji, naravno. Jesi završio? Yes! Zauzmi svoje mjesto na Ljelešoku.